Evo pozdrav svima. Malo je rekla se otac devetele djece, a četvoro ih je na nebo, pet ih je evo negdje od nas kapuću. Evo prvo pozdravljam vas sve što ste došli i priključili se ovoj inicijativi koja je već prerasla na razini Hrvatske u pokret, na ovaj kod za život, obitelj i Hrvatsku, evo da posvjedočite dostojanstvo svakog života i pravog svakog života, da može udisati isti zrak kao što udišemo mi, da može pjevat kao što pjevamo mi, da može uživat život kao što uživamo mi, da može falit u životu kao što smo mi tisuću puta falili, ali da ima pravo i podignit se nakon što tisuću puta fali. Evo već su govorili da život počinje začećem, da u trenutku začeća dok mama još nije i tata još nisu svjesni ovog novog stvaranja u njima, odnosno u njoj, da 18. dan nakon začeća počinje kucati ljudsko srce. Da već u 8. tjednu ovo dijete formirano ima sve organe, da u 12. tjednu osjeća, štuca, smije se, da sad ako ima neka trudnica sigurno i to dijete lupetalo malo svojim nogicama, okrićalo se, radovalo se, doživjelo jedan susret. Evo ima i već jedno svjedočanstvo zajednice koja ga ljubi, zajednice koja ga prihvaća, jednog društva koje je otvoreno za njega. I kao društvo onoliko smo jaki, onoliko smo društvo koliko se brinemo za one najmanje, za one najugroženije. Odnosno svaki lanac je onoliko jak koliko je jaka njegova najslabija karika. Evo, ne želimo u našoj domovini da se događa ovaj jedan veliki reset, da se događa poništenje svih vrijednosti što nas čini narodom, a kao jedno najveće poništenje je poništenje prava na život, na rođenje svakom djetetu. Dijete ima pravo živjeti jedan dan, ima pravo živjeti 10 dana, ima pravo danas kada je uznapredovala medicina da bude njegovano, da mu se omogući sve kako bi imao dostojanstven život. I niko nema pravo staviti ruku nad ljudski život. Ovo je gora stvar nego prijetnja trenutna nuklearnim ratom, što postoje ljudi u našem saboru, što postoje ljudi u Svetom Duhu, u drugim ustanovama medicinskim. Na osobi način je nažalost pobjeda Sveti Duh, što uzimaju sebi za pravo staviti ruku nad ljudski život. Ljudski život je svet, ljudski život je nepovrediv. Niko nema pravo stavljati ruku nad ljudski život, nad ovo stablo života. Ja pozvao bih vas sve da nastavimo u ovom radosnom tonu, da se nastavimo veseliti, da i oni zainteresirani, nezainteresirani, priključaju se ovim činjenicama, jer ovo više nije ideološko pitanje, nije ni vjersko pitanje, nego je činjenično i znanstveno pitanje, jer život počima začećem. Život počima kad se spoje muška i ženska jajna stanica i događa se jedan potpuno novi svemir stvaranja, kao Big Bang, tako u majčinoj utrobi, jedan novi, divni proces evo stvaranja. I evo, podržimo ovaj život, pozovimo sve one kojima je povjerena vlast u našoj domovini da mogu donositi zakone i muževno se zauzimati za najslabije. Zauzimati se za žene, evo ja ću sad one koji su možda lijevo sablazniti, ja sam više pro choice nego svi vi. Jer ja se zalažem za to da društvo, obitelj, država i sve institucije ženi omoguće sve da donese izbor donijeti život na ovaj svijet. Evo, bolno je iskustvo, bolan je slučaj žena, a nažalost to je tragedija, da one su primorene učiniti ovo zbog društva, zbog svog muža ili momka koji nije muževan, koji nije hrabar, koji ne uzima, koji nema u sebi ovaj stav, evo, da je muž, da je čuvar, da je zaštitnik, i nažalost se odlučuju za ovaj čin. Evo, želimo društvo da se nijedna žena neće odlučiti za ovaj užasni čin. Evo, ja sam svojih nekoliko djece koje je žena porodila prije, koji nisu ugledali svjetlo ovo koje mi gledamo u ljepotu današnjeg dana, držao na svojoj ruci, bili su veliki kao moj dlan. Imali su formirane i ručice, imali su formirane i nožice, imali su lice. To su bili ljudi. To je osoba koja se jedna zove Filip, koja se druga zove Ilija, koje smo svima dali njihova imena, za koju naša djeca znaju. I molio bih vas sve,
evo, da u svom okruženju, evo, možete biti svjedoci ljepote života. Evo, Stipe je već rekao da imamo 9 djece, 4 na nebu, ali ova moja otvorenost životu i prihvaćanje od Boga svake trudnoće i rađanje ne bi bile moguće bez jedne žene koja je bila vrlo bitna u mom životu, a to je moja majka, koja isto sjedi dolje među vama. Evo zašto? Zato što je mama prije nego što je zanila imala jednu operaciju i morala je uzimati jedno određeno vrijeme terapiju zbog te operacije. I onda kad je saznala da je trudna sa mnom, išla je na pregled i doktor je rekao da nešto nije u redu sa djetetom i da bi trebala pobaciti. I naravno, mama to nije željela, čvrsto je zauzela svoj stav i rekla je da ona želi roditi svoje dijete. I zato sam evo vrlo zahvalna što ja danas ovdje mogu stati među vama i što ja sama evo mogu imati djecu. Evo, hvala ti mama što si se odlučila za život. Ali isto tako želim zahvaliti još jednoj osobi koja je vrlo bitna u obitelji, koja je vrlo bitna svakoj evo ženi, da joj bude uvijek podrška, koja je bitna svojoj djeci. I evo, da može biti muškarac, kao što je bio moj otac, koji je dao podršku mojoj majci, i zato jedno veliko hvala i mojim tati.